Tema jutra, kako smo rekli na početku, današnji datum, 7. april, koji se obilježava kao Svjetski dan zdravlja, a slogan ovogodišnjeg obilježavanja jeste podržite medicinske sestre i babice. Sa nama je ovoga jutra Cvija Lazarević, babica u bolnici Sveti Vračevi, ovdje kod nas u Bijeljini. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, podržavamo svesrdno i vrlo rado, zato smo vas pozvali u goste. Hvala. Dakle, danas je Svjetski dan zdravlja i pod sloganom je podržite medicinske sestre i babice. Kao što je Dragana rekla, podržavamo. I eto da krenemo od toga. Zašto je ovaj datum toliko značajan? Svjetski dan zdravlja se obilježava od 7. aprila 1948. godine, kada je i osnovana Svjetska zdravstvena organizacija. Svjetski dan zdravlja 2020. godine posvećen je radu medicinskih sestara i babica i njihovoj nezaobilaznoj ulozi u unapređenju zdravlja stanovnika čitavog svijeta. Biti medicinska sestra, odnosno medicinski tehničar, je jedinstven poziv koji traži ono najljepše u ljudskom biću, humanost i predanost pozivu. Relativno skoro, možemo reći, ste se vi odlučili za ovaj poziv, ili tako, 3 godine ste rekli da radite kao babica. Da, jeste, 3 godine. Šta je vas opredijelilo upravo da budete to, da postanete? Da li ste to željeli ili vas je prosto tako nekako put naveo i jeste li pronašli sve to što ste sad nabrojali u ovom pozivu? Pa jesam, pronašla sam. Odlučila sam se za ovo zbog ljubavi prema djeci, odnosno bebama pogotovo, i zbog humanosti prema ljudima. Kakva je bila reakcija vaše okoline kada ste rekli da želite time da se bavite? Pa podržali su me svi u tome. Jeste li to željeli baš onako od kako ste bili, ne znam, baš mali, ili se to javilo kasnije? Jesu vam želje ispunjene? Kasnije, po završetku osnovne škole i upisivanju srednje škole, željela sam baš tad da budem babica. Ovaj posao, možemo reći, ne može baš svako da se bavi ovim poslom i zaista treba jedna posebna ljubav prema djeci, prema medicini generalno i, možemo reći, požrtvovanje. Koje su mane, a koje je vrline ovoga posla? Pa posao babice je težak i odgovoran posao koji se pre svega mora voljeti i sigurno ima puno više onih ljepših strana, ali postoje sigurno i oni momenti kad... Pa jeste, najljepši dio ovom poslu je kada vidimo lice majke nakon porođaja, kada nakon svih napora i kontrakcija ona uzme svoju bebu u naručje. Mi tada možemo vidjeti i osjetiti njenu sreću, a mi se osjetiti ponosno jer smo joj u tome pomogli. Kako sam rekla i uvijek kažem, babica u rukama drži 2 života, život majčin i život bebin. Ovaj posao se mora voljeti i mi babice treba da se prilagodimo ženama, to jeste trudnicama, odnosno kasnije porodiljama, a ne one nama. Plač novorođene bebe je najljepši plač na cijelom svijetu kada se završi porođaj i sve prođe dobro. Tu morate biti i onako psihijatri i psiholozi, možemo reći. Vrlo je bitan svakako taj neki pristup ženama koje dođu da se porode ili tako i koje leže. Na koji način je to? Je li ima neka šema, neki obrazac ili prosto svako morate na neki poseban način da priđete? Pa svakom na poseban, zavisno od žene. U svakom slučaju mi babice se prilagođavamo svakoj ženi, a ne žena nama. Najbitnije je znati prići svakoj majci i pridobiti njeno povjerenje. Šta bi preporučili nekome ko evo sad ovo gleda i baš razmišlja o tome šta bi mogao da radi u budućnosti, negdje mu je prošlo kroz glavu da se bavi ovim poslom, šta bi vi poručili? Pa da se odluči za ovo zanimanje, ukoliko to želi, neće se sigurno pokajati. Koji je to, malo prije kad smo pričali o tome na koji način prići, koje je neko dominantno osjećanje, pretpostavljam da je to ipak neki strah kad porodilje tek dođu kod vas, od neke neizvjesnosti ili tako, hoće li sve proteći kako treba, a koji opet kad se sve završi, šta vam kažu prosto? Pa svi su zahvalni i srećni na kraju, ali svakako kada dođu sa velikom dozom straha jer ne znaju šta ih čeka. To je strah preovladava najviše kod prvorođenih, dok kod žena koje su se porađale svakako donekle znaju šta ih čeka prilikom porođaja. Sarađuju sama, je li tako? Jeste, jeste. kod ovih prvih koje ste nabrojali najbitnije, da ih smirite, jel? Jeste svakako. Psihofizička priprema je od velikog značaja za porođaj. Šta najčešće pitaju pred porođaj? Da li će da boli i da li to toliko boli. I šta im vi kažete? Bez bola nema poroda. Da, ali ipak to su, kako kažu oni, lijepi bolovi. Jeste, sa rođenjem bebim koji sve prestanu i brzo se zaboravi. Koliko porođaja se u toku godine, ako imate taj podatak, uredi? Pa, na nivou prošle godine je bilo nešto preko 1000 porođaja. Uglavnom to bude oko 1000 porođaja na nivou godine u našoj bolnici. Imamo i u karantinu nekoliko porođaja. Eto još jedan neki dokaz, ajde tako možemo reći, da je u ovo teško vrijeme život kao i uvijek i u svemu pobjeđuje, ili tako, i to su onako neke lijepe vijesti. To je, čini mi se, baš specifično za Bijeljinu ovih dana, da se u karantinu rađaju bebe. Jeste. U našoj bijeljinskoj bolnici postoje oformljene i adaptirane porođajne i operaciona sala za sve pacijente kod koji postoji sumnja na koronavirus. U našom porodilištu do danas obavljena su 3 porođaja, 2 carskim rezom i 1 vaginalni, odnosno prirodni porođaj. Postoji tim pripravan za karantin koji sačinjava 2 ljekara i babica, koji zajedno sa pedijatrom i neonatološkom sestrom i timom anestezije i instrumentara završavaju sve porođaje u karantinskom dijelu za sve pacijente, odnosno trudnice kod koji postoji sumnja na koronavirus. Sve te pacijentke, sve trudnice i svi pacijenti kod koji postoji sumnja ili su zaraženi koronavirusom zahtijevaju također visok nivo njege koji mogu da dobiju u našem karantinskom dijelu. Je li upravo to ono što razlikuje porođaj u karantinu od, da kažemo, porođaja u bolnici? Pa mislim da nema neke razlike. Uslovi su podjednaki, samo eto što je ovamo nova bolnica, ovamo je stari dio, ali on svakako oformljen i adaptiran i ima sve potrebno za porođaj. Medicinske sestre i babice, pogotovo, su često zdravstveni radnici koji su prvi sa kojima ljudi dođu u kontakt kada uopšte se obrate u bolnicu, i to je samo jedna od karika u lancu zdravstvenog sistema koja pokazuje koliko ste vi u stvari bitni. Je li taj vaš značaj prepoznat, dokazan svakako jeste, a pogotovo u ovo neko vrijeme kad možemo reći sad je već ova i deficitarno ovo zanimanje? Da, svakako je da je deficitarno, cijenjeno jeste, ali smatram da nije dovoljno cijenjen od strane naroda naše zanimanje. Zbog čega to mislite? Pa zato što ponekada narod nema dovoljno strpljenja, ne želi da čeka. Što je razumljivo, ali opet moraju da shvate i vas, naravno, da tu postoje, da je to jedan čitav sistem koji tako funkcioniše i treba da se prilagodimo tome, jer svakako svi će biti primljeni i sve će biti završeno, samo je potrebno da se malo sačeka. Kažu da će do 2030. godine biti potrebno mnogo više medicinskih sestara. Da li vi možete da primijetite, da oslušnete negdje i vaša generacija, stari i mlađi, da li se sve više ljudi opredjeljuje za ovo zanimanje? Ili je možda baš suprotno? Mislim da je baš suprotno i da je i sad nedostatak, ali da će tek da bude još veći nedostatak ovoga kadra. U ovakvim nekim situacijama i u ovakvim vremenima teškim, sigurno tek sad svi shvatimo koliki je značaj medicinskih radnika, počevši naravno od medicinskih sestara i tehničara, pa do nekih viših u tom sistemu. Veliki pozdrav, velika podrška zaista za sve medicinske radnike, kao ono uveče u 8 sati. Tako i mi sad šaljemo, upućujemo jedan veliki aplauz. Drago nam je da je upravo ovo bila danas naša tema jutra. Drago nam je da ste upravo vi bili naš gost. 7. april, Svjetski dan zdravlja, velika podrška za medicinske radnike, a velika podrška i vama svakako kao babicama, i pozdrav za sve zaposlene medicinske radnike i u opštoj bolnici ovdje u Bijeljini, Domu zdravlja, i naravno svim ostalim ustanovama. Želimo vam puno sreće u daljem radu i u životu uopšte. Hvala. Hvala što ste došli. Hvala.